Dobra večer i dobrodošli u Tjedni vrtuljak. Tjedni vrtuljak je nova emisija Laudato TV-a. Ja sam Vid Marić. Ja sam Jurica Tešija. Mi smo vaši voditelji. Svaki tjedan upoznavat ćemo vas sa događajima koji su se zbili u zemlji i svijetu. Prije nego počnemo s vijestima, želimo vam svima čestitati Božić i Novu godinu. Neka vam bude dobra, sretna i vesela. Želimo vam manje ljutnje i problema. I puno dobrih ocjena. Zdravlja, sreće i uspjeha čim god se bavili. A to sve želimo i nama. I nadam se da ćemo uspješno voditi Tjedni vrtuljak. Jurice, imaš li tremu? Ne, nemam. Zapravo, jedva čekam da zavrtimo vrtuljak i upoznamo gledatelje s događajima proteklog tjedna. Odlično, zavrtimo Tjedni vrtuljak. Dragi gledatelji i gledateljice, počinjemo vijestima iz zemlje. Nakon dugotrajnih pregovora konstituiran je Sabor, a Sabor je predstavničko tijelo građana i nositelj zakonodavne vlasti u Hrvatskoj. Zastupnici koji su izabrani na parlamentarnim izborima održanim 8. studenog dali su prisegu da će časno izvršavati svoju dužnost i brinuti se za sve hrvatske građane i građanke. Za predsjednika Sabora izabran je akademik Željko Reiner. Doček nove godine bio je organiziran u mnogim gradovima diljem Hrvatske. Bogat novogodišnji program privukao je građane kako bi zajedno dočekali novu godinu i zaželjeli najljepše želje. Dragi gledatelji, vrijeme je za vijesti iz svijeta. Kao što znate, zbog razlike u vremenu, nova godina ne dolazi svugdje u isto vrijeme. Dok su mnogi odlučivali što odjenuti i gdje dočekati 2016. godinu, stanovnici Božićnog otoka, Novog Zelanda i Australije prvi su ušli u novu godinu. Širom svijeta ljudi su uz čestitke, pjesme i ples dočekali 2016. godinu. Promjena klime više nije nikome novost. Nažalost, posljedice se osjete svugdje u svijetu. Topli zrak i oluje iznad Atlantika uzrokovale su poplave u Britaniji i Sjedinjenim Državama. Zabilježene su temperature iznad prosjeka za ovo doba godine. Prošla godina bila je prepuna teških događaja. Papa Franjo je u svojoj propovjedi na tradicionalnoj misi na kraju godine u Bazilici Svetog Petra spomenuo mnoge ljude koji su patili, napustili svoje domove, ljude koji su ostali bez krova nad glavom ili žive u bijedi i siromaštvu. Mnoge tragedije potaknule su dobre ljude koji su pomagali na razne načine. Papa je napomenuo da se na ljudsku dobrotu i solidarnost nikada ne smije zaboraviti i treba je njegovati. Vide, voliš li ići u kazalište? Volim, ali ne stignem pogledati sve predstave. Imam lijepu vijest za tebe i sve ljubitelje kazališnih predstava. Brojna kazališta nisu zaboravila na djecu za vrijeme praznika i ponudila im zanimljive kazališne predstave. Ako ste propustili neku predstavu, sad je prava prilika da je pogledate. Provjerite raspored predstava i pravac u kazalište. Tamo vas čekaju glumci, pjevači, plesači i lijepe priče. Sigurno ćete uživati. Pa to je super! Proteklu godinu obilježili su mnogi dobri ljudi koji su pomagali drugima. Ovom prilikom želimo im zahvaliti na trudu jer su nesebično pomagali i olakšavali život ljudima u nevolji. Prisjetite se mnogih volontera koji su pomagali izbjeglicama i migrantima u prolasku kroz Hrvatsku. Hvala svima koji su pomagali u poplavljenim područjima. Hvala svima koji pomažu siromašnima. Hvala vatrogascima koji su se borili s požarima u Dalmaciji, pripadnicima Gorske službe spašavanja koji su uvijek spremni pomoći. Hvala svima koji svojim radom pomažu drugima. Jurice, voliš li životinje? Da, najviše volim pse, mačke, slonove i lavove. Pa ti si idealan natjecatelj za zoolimpijadu. Zoolimpijada? Što je to? Samo slušaj. Djeca od 2. do 6. razreda pozvana su da se prijave na posebnu olimpijadu u kojoj će u pratnji edukatora natjecati u znanju, spretnosti, brzini i snalažljivosti. Igre i zadaci su osmišljeni i inspirirani životinjskim svijetom. Natjecatelji će skupljati bodove i najbolji će biti nagrađeni. Pa to zvuči odlično. Znao sam da će ti se svidjeti. Zoolimpijada se održava od 2. do 10. siječnja u Zoološkom vrtu u Zagrebu. Jednodnevni program trajat će od 8 do 15 sati. Natjecatelji neće biti ni gladni, ni žedni, jer je za njih osigurana užina i čaj. Jurice, što kažeš? Možemo se prijaviti zajedno. Pozivamo i drugu djecu da nam se pridruže. Počinjemo vijestima iz sporta.
Nažalost, ove godine Zagreb neće ugostiti najpoznatije svjetske skijaše i skijašice zbog nedostatka snijega. FIS je odlučio da se utrka zakazana za 5. i 6. siječnja neće voziti na Sljemenu. I dalje ćemo pratiti njihove nastupe na drugim skijalištima. Nadamo se da će se spektakl Snježna kraljica vratiti na Sljeme sljedeće godine. Krajem prosinca održan je malonogometni turnir o kojemu će vas izvijestiti Vid. Sigurno ste čuli za poznati malonogometni turnir Kutije Šibica. Pobjednici 45. malonogometnog turnira Kutije Šibica su ekipa Cafe Bara Doberman. U finalu su rezultatom 1-0 svladali Big Bang ekipu. Strijelac za pobjedu bio je Jakov Grcić. Čestitamo pobjednicima! Dragi gledatelji, zima nas ipak nije zaboravila. Ovih dana ne izlazite vam bez kapa, šalova i rukavica. I ne zaboravite piti puno toplih napitaka kako se ne biste prehladili. U sljedećih nekoliko dana očekuje nas snijeg, vjetar i niske temperature. U Gorskom kotaru i Lici očekuje se do 50 cm snijega. Dragi gledatelji, nadamo se da ćete napraviti puno snjegovića. U unutrašnjosti se očekuje nešto manje snijega, ali uz niske temperature. Nadamo se da će ga biti dovoljno kako biste uživali u zimskim radostima. Dalmaciju očekuje kiša i vjetar. Svima koji ne vole snijeg i zimu, preporučujemo da ostanu kod kuće i zabavljaju se uz razne društvene igre. Jurice, voliš li snijeg? Volim. Nadam se da će ga biti dovoljno za grudanje, i sanjkanje, i skijanje, i klizanje. I padanje po snijegu. Zato budite oprezni. Dragi gledatelji i gledateljice, naš tjedni vrtuljak približio se kraju. Prije nego vam zaželimo ugodnu večer, pogledamo što su poručili naši sugrađani. Danas smo se prošetali Maksimirom i pitali što očekuju u 2016. godini. Pogledajmo prilog. To očekujete u 2016. godini? Pa, iskreno voljela bih za sve nas ovdje i uopće za cijeli svijet. Nešto dobro. Uvijek dobrota i ljubav. Tako da ja vjerujem, kažu i sreća nam treba. Eto, to je moja želja svima. Cijeloj planeti. Očekujem zdravlje, lovu, sreću, mir u svijetu i tako to. Da budu optimistični. To je to. Pa sve će biti, ne znam. 2016. godine. Da. Sve najbolje, najljepše i puno sunca po ljetu za kupanje, puno lijepih prilika za svašta, lijepu prirodu, lijepe šetnje po Maksimiru i tako. U 2016. godini očekujem da bude mir u cijelome svijetu i da u našoj domovini zavlada mišljenje koje će ujediniti sve snage, da ne bude suprotnih snaga i da se vesele budućnosti, a prošlost da ostave povjesničarima. Pa ja u svakom slučaju očekujem i nadam se da ću ja biti zdrava i svi koje ja volim. Jel? To ništa drugo ne mogu planirati, ni to ne mogu planirati. Jel? Pa evo, očekujem da ne bude lošija nego prošla, da bude barem ista. Pa pošto sam već u nekim godinama, prvo očekujem zdravlje i sreću i onda sve dolazi samo po sebi. A vi? Pa skoro isto tako. Puno zdravlja, sreće i jasno i omladine najviše. U 2016. pa evo očekujem puno Božjeg blagoslova, mira, ljubavi za sve ljude. Nadamo se da će se dobre želje ostvariti. Jurice, tjedni vrtuljak je gotov. Dragi gledatelji, ovo je bila naša prva emisija. Nadamo se da smo bili dobri. Svaka pogreška bila je nenamjerna. Zavrtimo vrtuljak i vidimo se sljedeći tjedan. Pozdravljaju vas Jurica i Vid!